Pozdrav svima! Danas ću pričati o promjeni, samosabotaži i ljubavi prema sebi. Ono što bi voljela za početak je da nakratko zaustavite podcast i da promislite koje to promjene u svom životu želite postići, odnosno sa čime sve niste trenutno zadovoljni. Da bi nam bilo lakše, ja ću uzeti neki primjer, ali dok pričam vi imajte u glavi taj svoj neki primjer, dakle neku promjenu koju želite u svom životu postići. Uzmimo za primjer da ja želim bolji posao. Sad što se događa? S jedne strane na svjesnoj razini znam da imam kvalifikacije da mogu se ići kod šefa, zauzeti za sebe i tražiti neku bolju poziciju ili veću plaću ili bolje uvjete, što god. Frustrirana sam time što znam da neki ljudi koji možda imaju i manje kompetencija rade na boljim pozicijama, ili sam frustrirana zato što si sa trenutnim prihodima ne mogu priuštiti sve što želim, ili jednostavno već dugo razmišljam o toj promjeni. Uglavnom, sve me svjesno navodi prema tome da zaista potražim bolji posao za sebe. Ali što se događa s druge strane? S druge strane, ja u svojoj torbi, da tako kažem, nosim različita uvjerenja o sebi i svijetu koja me ponekad ograničavaju. Sad, koja bi me to uvjerenja mogla držati tu gdje jesam? Na primjer, da ako tražim veću plaću da sam nezahvalna ili da sam pohlepna. Ako idem zauzeti se za sebe, da zapravo riskiram da mi šef da otkaz. Možda da sam nesposobna i da uopće se ne bi snašla u novom okruženju ili na nekoj novoj poziciji. I sad što se tu događa? S jedne strane, ja silno želim neku promjenu, a s druge strane nikako da ju napravim i nikako da napravim te određene korake koji me vode prema toj promjeni. I što se onda posljedično tome događa? Događa se to da ja sebe užasno krivim i da sam zapravo jako nezadovoljna samom sobom jer ne razumijem kako mogu biti tako glupa, nesposobna, što god, da nemotivirana, to često ljudi kažu nema motivacije ili ljena ili nešto, da znam što želim, a nikako da se odvažim to napraviti. I sad uzmemo u obzir da mi osvijestimo u razgovoru s nekime ili radom na sebi ili bilo što, da imamo ta neka ograničavajuća uvjerenja i da mi zaista odlučimo i poradimo na tim uvjerenjima i uvjerimo se da zaslužujemo bolju plaću, da zaslužujemo bolju poziciju, da smo sposobni to kvalitetno odrađivati i odemo do šefa, zaista i dobijemo tu neku bolju poziciju i dođemo prvi radni dan. Sad što nas čeka u tom novom okruženju? Kao što znamo, sve što nam je nepoznato, nama je neugodno. Ponavljam, dakle, sve što nam je nepoznato, nama je neugodno. Vrlo nam je to jasno kada se, na primjer, spusti plaća pa nam je to neugodno. Ali ono što moramo razumjeti je da su i dobre stvari, ako su nam nepoznate, nama neugodne. I ovo je jako važna lekcija zato što zamislite da godinama niste dobivali, na primjer, pažnju ili zagrljaje ili dovoljno, hrane, dovoljno bilo čega i sada to krenete dobivati. Vama je to nepoznato i što se onda događa? Ako ne volite dovoljno sebe, ako nemate tu ljubav prema sebi i to strpljenje i znanje u ostalom kako se promjena događa, ono što vi radite je da krenete pljuvati po sebi. Dakle, krenete sami sebe kritizirati i sabotirati. Kako mogu biti takva? Evo, toliko sam to htjela, a sad kada sam to dobila opet nisam zadovoljna. Pa dobro, kakva sam ja to osoba? Šta se zapravo sa mnom događa? Jer ja sam cijelo vrijeme mislila da ja to želim, ali ja i dalje nisam dobro. Tu nam je potrebno da se sjetimo ove lekcije. Dakle, da se sjetimo, ok, a možda se samo osjećam ovako nekako nelagodno i ne osjećam se kao da sam još svoj na svome, možda zato što jednostavno mi je to nepoznato.
I jedan ekstremni primjer toga bi bila djeca koja su odrastala u domovima i u različitim okolnostima, možda su mijenjali udomiteljske obitelji i slično, i kada dođu u obitelj koja im pruži svu ljubav svijeta, njihovu sobu o čemu su uvijek sanjali, slobodu, doslovno pristup i hrani i igračkama i svemu što su ikada htjeli, a u domu radi određenih pravila nisu uvijek imali dostupno, što se onda događa? Djeca se vrlo često u tome izgube i nerijetko dolazi do poremećaja u ponašanju upravo tada. I onda se odjednom ljudi pitaju pa zašto, pa kako sad, pa bar sad ima sve. Ali jednostavno potrebno je određeno vrijeme prilagodbe na novo, čak i na bolje. Nekako podrazumijevamo vrijeme koje je potrebno za prilagodbu kada se dogodi nešto loše, dakle kada je promjena na gore. Primjerice kada izgubimo voljenu osobu ili izgubimo zdravlje ili dobijemo otkaz ili bilo što, možda i neke manje važne i velike stvari, ali dakle tu smo svjesni, ok, uzmi si vrijeme, sada ti je potrebno vrijeme, vrijeme liječi sve rane, ljudi kažu, dakle svjesni smo da nam je potrebno vrijeme. Ali kada idemo na promjenu prema boljemu, onda nismo svjesni da nam je također potrebno vrijeme da se prilagodimo tome novome. Dakle, da naš mozak razvije te nove sinapse, da jednostavno da se navikne da je sada to nešto naša svakodnevica. I tu dolazimo do razlike ljudi koji vole sebe i onih koji ne vole sebe. U čemu je razlika? Osoba koja voli sebe će imati dovoljno strpljenja za sebe da si pruži to vrijeme koje joj je potrebno za prilagodbu. Osoba koja s druge strane ne voli sebe će automatski pretpostaviti da je problem u njoj. Nema nikakvih vanjskih okolnosti, nema nikakvo vrijeme prilagodbe, problem je očito u meni. Ja sam nezahvalna, ja nisam dovoljno dobra, ja ovo ne zaslužujem i odakle uopće meni pravo, odakle mi uopće ideja da sam i pomislila da je nešto ovako dobro za mene moguće. I kada na taj način razmišljamo, onda želimo što prije pobjeći iz te neugodne situacije jer nam je grozno nelagodna, a ono što si onda još radimo je da se dodatno potkopavamo i samo sabotiramo i da si još nekako otežavamo cijeli taj proces. I naravno da onda se nekako vraćamo na stare staze. I ako taj proces pokušaja i odustajanja, jer je teško, ponovimo više puta, onda ćemo dovesti sami sebe do pogrešnog zaključka, očito ovo za mene ne vrijedi, očito ja ovo ne mogu, očito ja ovo ne zaslužujem ili možda taj savjet ne funkcionira na meni ili nije dovoljno dobar ili to su samo priče. I događa se to da počinjemo vjerovati da je dobar život moguć i namijenjen tamo nekome. Ja sam to pisala u jednom citatu koji kaže da se dobre stvari ne događaju odabranim ljudima, nego ljudima koji ih odabiru. I tu dolazimo do sljedeće važne stvari, a to je činjenica da ljudi vrlo često kažu da mi je dobit na lotu, većina mojih problema bi bila riješena. Dakle, vrlo često vjerujemo da su financijska situacija da je uzrok velikog broja problema jer moramo raditi pa ne stignemo možda brinuti dovoljno o sebi, ne stignemo raditi ono što bismo željeli, ne stignemo se družiti s onima kojima bismo htjeli, ne stignemo si priuštiti, odnosno ne možemo sve što bismo htjeli, ali zapravo istraživanja koja su pratila ljude koji bi dobivali na lutriji vrlo jasno pokazuju da nakon samo godinu dana ti ljudi su puno siromašniji i duhom siromašniji, a financijski na istoj poziciji na kojoj su bili i prije tog dobitka. Zašto? Zato što iako se njihov bankovni račun promijenio, njihova slika o sebi se nije promijenila. I oni se jednostavno vraćaju na one stare postavke jer im je jednostavno to ugodnije. Jer je ta promjena bankovnog računa, koliko god bila super stvar, za njih je bila jednostavno nova, a novo nam je neugodno, a od neugode bježimo. I koliko god nam se to činilo suludim i nenormalnim, velika većina istraživanja je pokazala upravo to, da se ljudi dakle vraćaju u tu svoju kućicu zone ugode
iako su imali priliku da zapravo izrastu iz toga, ali što se dogodilo? Nisu imali one korake pripreme prije toga. Dakle, sa broja 1 su došli na broj 10. Nakon jedinice ide 2, pa 3, pa 4 do 10. Možemo preskakati neke brojeve, ali ne možemo sve stepenice prema rastu preskočiti. Zato je bitan rad na sebi i zato je bitno voljeti samoga sebe. Da onda kada nam bude teško i kada nema oko nas podrške koja će nas podržati u toj nekoj promjeni, da budemo oslonac samima sebi. A ne da se iz mržnje prema sebi ili iz negativne slike prema sebi dodatno sabotiramo, dodatno kritiziramo i omalovažavamo i vraćamo onda u onu kućicu zone ugode koja koliko god da je neugodna, nama je poznata i samim tim nam je nekako prividno sigurna. I za kraj vas pozdravljam sa jednim predivnim citatom koji kaže: ne dobivamo ono što zaslužujemo, nego ono što očekujemo. Ako želite detaljnije raditi na slici o sebi i naučiti kako voljeti sebe, onda vas pozivam na radionicu 18.3. u 19 sati na Zoomu. Prijave su u inboxu i na mailu sara.peranic@gmail.com. Predavanje se sastoji od 2 dijela, dakle prvo ću ja predavati, a nakon toga ću odgovarati na vaše individualna pitanja i kao treća stvar, nakon tog webinara dobivate PDF materijal za primjenu konkretnih lekcija. Dakle, namjena predavanja je da informira, a namjena PDF materijala da transformira, zato što se ne mijenjamo slušanjem predavanja, nego se mijenjamo zapravo aktivnom primjenom onoga što smo čuli. Hvala vam na izdvojenom vremenu da poslušate ovaj podcast i slušamo se.